Film Matrix, snimljen krajem 20. stoljeća, otvorio je mnoga pitanja koja obično nazivamo egzistencijalnim pitanjima. Temeljno je pitanje, jesam li zaista živ? Koliko je stvaran svijet oko mene? Svi ponekad sumnjamo u zbiljnost drugih ljudi. Drugi su tada stranci koji nas ne vide i ne razumiju. To je iskustvo egzistencijalne usamljenosti. Ja sam posve sam na ovome svijetu, nikoga nema. Srećom, to je iskustvo kratkog vijeka. Povjerenje u ljude ipak se jednom vrati. No što je s onima koji nemaju povjerenja? Onima koji žive u trajnoj, egzistencijalnoj samoći. Njima nedostaje dokaz postojanja još barem jedne duše u svemiru. U drugome čovjeku oni ne vide život, stoga ni sami nisu posve živi. Kako im pomoći? Kako dokazati postojanje drugog? Ako je prije 100 godina temeljni cilj psihoanalize bio sloboda misli, osjećaja i namjera, danas je taj cilj posve drugačiji. U vrijeme Freuda smisao je psihoterapije bio osvijestiti, spoznati i osloboditi potisnute namjere, kako osoba ne bi bila rob svog vremena, svojih predrasuda, svoje sredine. Potisnuti nagoni osiromašuju osobnost, jer po Freudu samo slobodne psihološke energije grade snažan ego. Po tome je smisao Freudove psihoanalize izgraditi snažni ego koji upravlja nagonom. No zadatak suvremene psihoanalize s početka 21. stoljeća posve je drugačiji. Danas je smisao psihoanalize doživjeti drugost. Razlog je tome što sloboda mojih misli, osjećaja i želja ne znači ništa ako nema nikoga da je vidi. Ukratko, oko ne može vidjeti samo sebe. Ono traži zrcalo, to je drugi. No drugost nije dovoljno znati. Drugost treba dotaknuti, treba osjetiti. Bez dodira, drugi je možda moja fantazija, halucinacija, duh. Duhove ne možemo dotaknuti. Stoga drugačiju perspektivu treba opipati, dodirnuti. Tek sam tada zaista siguran da je drugi stvarno živ. Što je važnije, sloboda nagona ili iskustva drugosti? Teže psihološke probleme, poput onoga što često zovu šizofrenija, određuju dva fenomena. Prvo, osoba ne poznaje iskustvo drugosti. Za nju je drugi slika bez dubine, ljudska bez sadržaja. Tako je ona svedena na riječi i ponašanje, na tijelo bez duše. Drugo, osoba ne poznaje iskustvo ljutnje. Ljutnju ona potiskuje i poriče. Destrukcija je često okrenuta prema unutra. Kroz autodestrukciju ili se projicira na vanjski svijet koji tada postaje neprijateljski i opasan. Kroz paranoju. Sadržavati ljutnju, uživati u njoj, dijeliti je sa svijetom putem riječi i jezika nije moguće. Pitam se, nije li zbiljnost drugoga određena mojom destruktivnom namjerom prema njemu? Zašto se poricanjem i potiskivanjem moje destrukcije drugi pretvara u sliku, u ljusku? Koliko moja pasivnost prema drugome ukida njegovu zbiljnost, te je on sada moja fantazija, duh bez tijela? Filozofi Dilthey i Heidegger na svoj način tumače iskustvo svijeta i stvari. Objekti, kažu oni, postaju stvarni tek kad ih uzmemo u ruke i kada ih koristimo. Objekt može biti vidljiv s udaljenosti. Mogu ga proučiti pod lećom mikroskopa ili teleskopa, ali za mene on postaje zbiljan tek kad ga uzmem u ruke, kad ga dotaknem. Tek rukama ja otkrivam kako se i koliko objekt opire moje volji. Objekt se uvijek opire namjeri. On uvijek pokazuje svoju volju. Naprimjer, čekić ima svoju masu, težinu i tvrdoću. Da ga pomaknem, moram uložiti napor. Taj napor uvijek tjelesni napor, određen inercijom objekta, njegovim otporom da mi se prilagodi. Tjelesni napor kojeg ulažem da smrvim volju objekta, dokaz je materijalnog postojanja objekta. Taj je predmet za mene realan, zbiljan, on se
materializirao. No što je s drugom osobom? Osoba je za mene jednom objekt, a neki je puta subjekt. Inercija, masa, težina njenog tijela, dokaz je njenog postojanja kao objekta, kao stvari. No kako ću dokazati njenu subjektivnost, njenu osobnost? Kako ću znati da je netko unutra, odnosno da je drugi čovjek? Po filozofu Levinasu, ljudskost drugog otkriva nam se kroz njegovo lice. Život djeteta započinje poistovjećenjem, identifikacijom sa slikom idealnog roditelja. To je takozvani idealni parental imago, slika savršenstva sa kojom se čezne cijelog života. Savršenstvo snage i moći cijelog svemira sadržano je u licu roditelja. To je snaga i moć kojom lice dijelove osobnosti povezuje u cjelinu. Lice je ljepilo za fragmente djeteta, bez njega dijete se raspada. Stapanjem s licem, uranjanjem u lice, padom u lice, dijete i roditelj pomalo se povezuju, postaju cjelinom. Ukratko, dijete živi kroz poistovjećenje s licem. No identifikacija, poistovjećenje, ipak nije dovoljno. Idealna roditeljska slika, svemoćno lice, još uvijek nije drugi. Heidegger za identifikaciju, poistovjećenje, koristi pojam pad. Kad se poistovjećujem s licem, ja u njega padam. Padom u lice gubim svoju autentičnost, svoju tjelesnost, svoju zbiljnost. Stoga svemoćno lice trebam uljuditi, otjeloviti, dekonstruirati. U mom pokušaju da dekonstruiram, da uništim lice, opažam sljedeće. Lice se opire mom pokušaju dekonstrukcije. Lice nije objekt, nije stvar. Ono ne posjeduje masu, težinu, inerciju. No ipak, ono se opire mojim naporima da ga uništim, da ga smrvim. Ogromni napor kojeg moram uložiti kako bi dekonstruirao svemoćno lice, dokaz je njegovog stvarnog postojanja. To nije mentalni napor, moja fantazija ili iluzija. Taj napor osjećam cijelim tijelom. On je u mojim mišićima i kostima. Kroz uništenje otjelovljujem drugog, on postaje stvaran, tjelesan. Svako lice pruža drugačiji otpor. Svako se lice dekonstruira na svoj način. Lice djeteta ili lice kućnog ljubimca dekonstruira se lako, bez napora. Oni su simpatični, uvijek su dobri, ne opiru se dekonstrukciji. No zato u njima ne otkrivam onu drugost za kojom čeznem. Lice odrasle osobe, posebno one koje misli drugačije ili koje se ne sviđam, dekonstruiram tek uz ogroman napor. To je drugi koji se beskrajno opire moje namjeri da ga ubijem. No baš je to onaj drugi za kojim čeznem kojeg treba. Kako kaže psiholog Winnicott, dok te u svojoj fantaziji ubijam, ja te zapravo volim. To čini razliku između svijeta objekata i svijeta subjekata. Objekte, minerale i biljke mogu dekonstruirati bez napora, dok lice traži neizreciv napor. Točno je reći kako objekte uništavam, dok ljude ubijam. Što sa životinjama? Životinje su prijelazni objekt između svijeta stvari i svijeta ljudi. U nekima od njih otkrivam lice, dok u drugima lica ne vidim. U životinjama kojima se hrani, većinom ne otkrivam svijest, stoga one ne umiru, već one ugibaju. S druge strane, u psu, mom ljubimcu, otkrivam svijest, on za mene umire. Kinezi u psu svijest ne vide, za njih on ugiba. Za Indijca je krava umrla, on je žaluje, dok je za mene ona samo uginula. Dekonstrukcija lica fizički je napor kao i vožnja bicikla ili borba sa bijesnim psom. Taj je napor u tijelu, osjećam ga čitavim bićem.
Time drugi nije više izvan mene, on je sada unutra. Ja sam ga pounutrio. Iskustvo pounutrenja Kohutu označava završetak procesa odrastanja. Slika svemoćnog roditelja preobrazila se u tjelesno iskustvo drugog čovjeka. Imaginarno se preobrazilo u realno, zbiljno, a fantazija se preobrazila u opipljivo, u tjelesno. Sjetimo se riječi filozofa Martina Bubera. Mi ne možemo znati drugu osobu, ali možemo znati što bi s njom učinili. Na svijetu je 7 milijardi lica. Kako ih sva pounutriti? Svako je lice drugačije. Na drugačiji se način opire uništenju. No ipak se iza različitih lica krije jedan, uvijek isti ti. Po tome je svaki drugi čovjek uvijek ti, a moje znanje o njemu samo je predrasuda, iluzija, metafizika. Drugim riječima, dovoljno je dotaknuti jednu osobu, da ih uzmem sve. Međutim, taj prvi čovjek, taj prvi ti, mora dozvoliti da mu skinem masku. Mora dopustiti da ga dekonstruira. Roditelj bi trebao pomoći svom djetetu u odrastanju tako da dopusti vlastitu dekonstrukciju. No ako se nastavi mistificirati, ako ne prepozna i ne prihvati pokušaj dekonstrukcije, dijete će ostatak života bivati u svijetu imaginarnom, u prostoru metafizike. Ipak, u djetinjstvu započet i nikada dovršen proces dekonstrukcije može se nastaviti i dovršiti. Psihoterapija. Tada je analitičar, taj prvi, drugi, kojeg se može i smije dotaknuti. Klijent pomalo otkriva kako sve što zna o analitičaru nije točno. Na mjesto predrasude pomalo dolazi nepogrešiv doživljaj analitičarovog ti. On je ključ za ostalih 7 milijardi lica. To je snaga fenomenologije. Drugog se zaista može dotaknuti.